Zanimaju me najviše univerzalna ljudska iskustva, sve ono što čini čovjeka čovjekom. Jako me zanimaju ljudi, njihov unutarnji svijet, kako se on povezuje sa vanjskim svijetom, sa svemirom, sa životom, sa smrću. Promatram ljude i hvatim njihov trenutni izgled i nekakav skriveni trenutak o kojem samo oni znaju o čemu razmišljaju. Na taj način zapravo upoznajem dio njih i čuvam ih za vječnost. Primijetila sam da sve ima tu nekakvu zajedničku nit, a to je prolaznost, smrt. Što će se desiti nakon što umremo, više neće biti nikakvih natruha mene u ovom svijetu. Tako da pokušavam stvoriti taj nekakav svijet na papiru sa tim crtežima, sa slikama. Ako se oni uspiju sačuvati, to će biti kao jedan dio mene, kao nekakva bilješka koju sam ja napravila za svog života.